Što imamo sada uvoz strane radne snage, a koja je jedina komparativna prednost bila Hrvatske? Plenković je imao vrhunski slogan, sigurna Hrvatska. I Hrvatska uistinu jest bila sigurna zemlja. Vi ste vaše dijete mogli slobodno poslati u bilo kojem gradu u Hrvatskoj, dakle u Zagrebu, da slobodno šeta. Sa ovakvim nekontroliranim uvozom radne snage, koja gdje nema nikakvih kriterija ni provjera, za 10 godina pitanje što će biti. Hoćete li svoje dijete moći na takav način poslati da šeta slobodno Zagrebu? To su sve posljedice ne ulaska toliko u EU, nego oni koji su nas nakon ulaska u EU vodili.